Pokić, pokić. Evo ga, tu je nova zbirka poezije mi. Njemačko-hrvatsko izdanje. Pa ono, ako hoćete si naručiti jednu barem knjižicu, možete to, ovdje dolje ću vam objaviti poveznicu kako to napravite. Možda živite negdje u njemačkom govornom području, pa bi mogli si susjedima, poznanicima, partnerima, ljubavnicama kupiti zbilja jako vrijedan poklončić. Knjiga nosi naslov Izvan sistema još uvijek, ili na njemačkom Außerhalb des Systems immer noch. Ova knjiga se sastoji iz zbirki pjesama koje sam već čitao na javnim nastupima i još neke koje su bile objavljene 2012. u online časopisu za kulturu Diogen. Ukupna zbirka podijeljena je tako u 6 pod zbirki kao ono. Pročitat ću vam sad jednu pjesmu koju sam dakle čitao 1997. u Lihtenštajnu. Ista je možda bila napisana par godina prije toga. Tvoj bol je amplitude. Tvoj bol je amplitude. Vidljiv je na monitoru i kroz mrežu isti može se dalje poslati, reproducirati. Istegnuta amplitude i tvoj će bol istom biti uobličen. On vibrira k mojem drugačije nego prije. Tvoj bol je amplitude, kamena, ptica.